Next speaker is Mr. Vuljanic. Thank you, President. I'll speak in my own language, Croatian. Glasovao sam za ovu rezoluciju znajući da su troškovi prevođenja visoki, da postoje organizacije koje imaju nekoliko i par službenih jezika, u pravilu uvijek velikih jezika takozvanih, no uvjeren da je višejezičnost jedno od temeljnih načela Europske unije, ne samo načela nego i čuvara zajedništva. Kad smo agitirali u Republici Hrvatskoj za ulazak u Europsku uniju, euroskeptici su nam govorili da ćemo izgubiti identitet i jezik, a mi da će nam jezik ojačati jer će postati jednim od službenih europskih jezika. Nadam se da nisam lagao i da me ovaj Parlament neće dovesti u situaciju da lažem o tome. Vjerujem da tako misle i svi zastupnici kojima je materinji jezik neki od takozvanih malih jezika. Posao, naravno, treba reorganizirati, ali ne na račun temeljnih načela. So, rationalization, yes. Austerity, no. Thank you very much. And next speaker is Mr. Leon. Thank you, President. Can I too welcome today's report and strongly endorse the €10 million of savings that have already been achieved in the Parliament's interpretation budget, which was due to reforms to the